pozdrav ljudi svima. Evo nam i velikih boginja, majmunskih boginja, velikih boginja, boginje napadaju, kao što su svi dnevni portali objavili. Dakle, u Njemačkoj je zabilježen prvi slučaj velikih boginja i njemački znanstvenici kažu da se mora odmah reagirati. Zanimljivo je da je gospodin filantrop Bill Gates prije 2 godine u jednom razgovoru rekao kako pandemija 2 je moguće da nas napadnu sa boginjama. Čovjek stvarno ima kristalnu kuglu i jednostavno takav vizionar i proročki sin da je stanovnik ove planete, predivno ga je imati među sobom. S druge strane, pustit ću vam ovdje link EME, dakle Europske agencije, koja sada već egzaktno piše i govori da četvrta doza, booster doza i četvrta doza više šteti ljudskom organizmu, zato jer dakle uništava, šteti imunosustavu. Pa puštam ovdje link i puštam izvore i onda možete, dakle, u opisu videa i možete sve provjeriti i sve pogledati. Agenda jednostavno ide dalje, namirisali su ogromnu lovu, milijarde, milijarde i milijarde se tu vrte, istovremeno provode pauperizaciju, osiromašenje cijelog društva, dakle, siromašni će biti još siromašniji, bogati još bogatiji, no ono što mene radi u svemu tome, da im ljudi ništa više ne vjeruju i oni koji su im vjerovali više im ne vjeruju, i raduje me da su ljudi shvatili da je važno povezati se, držati se zajedno i da jedino u zajedništvu ćemo im se uspjeti othrvati. Ekipice interesnih skupina, pandemijskih mafija i ne znam čega sve, čisto da znate, jesen će doći, ali mi se spremamo i mi smo organizirani i sigurno ćemo biti spremni. Dobro će pobijediti.